Jeste li apsolutno sigurni da je to što govori vjerodostojno? Ljudi upali televiziju i identični su izrazi. You are fake news. Dakle, ja po prvi put imam pravo reći predsjedniku, mene zabole što ti pričaš. U kojem trenutku smo došli do toga da se ljudi tako boje medija, da ne žele doći i dati izjavu ako su u pravu?